osoblje prosvjeduje s jedne strane, s druge strane vidimo apele nekih od pacijenata, odnosno njihovih obitelji o stanju u bolnici. Danas, koliko doznamo ovim trenucima, je i upravno vijeće bolnice, razmišlja se o smjeni ravnatelja. Ima li tu možda previše politika? To je odgovornost ministra, to ne mislim ništa negativno. To može i mora riješiti i može riješiti. Te ljude koji rade na takav način platite dvostruko, ne sve te koji rade, osigurajte im te respiratore kojih navodno u Hrvatskoj ima 1200, gdje su? A tamo ih kao ne mogu dobiti. Mislim, pričao sam o tome neki dan. I ne znam, razgovarao sam jučer sa jednom meni relativno bliskom osobom, žena mojih godina koja ima karcinom dojke i mora obaviti neke pretrage, mora ih obaviti, dakle to je opasno po život, jako opasno. Međutim, ne može doći do bolnice, baš te bolnice. Treba uzeti nekakav uzorak tkiva iz kosti, funkciju napraviti, niti se ko javio, niti ikoga može dobiti, niti može alternativno. Dakle, ako nije liječnica ili čača nije doktor, može se ubiti. O tome ja vam govorim. Nije jedina. Ništa na cestu. Evo, prošlo je